Kako prenosi ministarstvo unutarnjih poslova, najvažnije izmjene koje se ovim prijedlogom propisuju odnose se na definiranje novih kategorija vozila na načinu da se dodaju kategorije, kao što su pomoćna pješačka sredstva, te osobno prijevozno sredstvo u kojem će spadati vozila koja nisu razvrstana niti u jednu kategoriju vozila propisuje se da su vozači osobnih prijevoznih sredstava dužni kretati sa biciklističkom stazom ili biciklističkom trakom u smjeru kretanja a u slučajevima da biciklistička staza ili traka ne postoji mogu se kretati površinama namijenjenima za kretanje pješaka te zonama smirenog prometa pod uvjetom da vode računa o sigurnosti drugih sudionika u prometu koji se kreću po navedenim površinama Nadalje, propisuje se obveza liječnika koji je obavio pregled ili liječio vozače te izabranog liječnika da ukoliko na zdravstvenom pregledu ili u tijeku liječenja utvrdi zdravstveno stanje radi kojeg vozač više nije sposoban upravljati vozilom privremeno, a najduže na šest mjeseci, o tome upozori vozača, upozorenje evidentira u medicinskoj dokumentaciji i o tome obavijesti policijsku upravu ili policijsku postoju preko Ceziha. Povećava se i novčana kazna za prekršaj neprilagođene brzine kretanja sa 500 na 1000 kuna, s obzirom da visina izrečene kazne ne ispunjava svoju svrhu, odnosno počinitelje prekršaja ne odvraća od ponavljanja činjenja istog. Nažalost, u 10 mjeseci 2021. godine najviše osoba je smrtno stradalo zbog brzine neprimjerene uvjetima i to 35%, te zbog nepropisne brzine 3%. Ukupno je zbog neprilagođene i nepropisne brzine u ovoj godini smrtno stradalo 99 osoba, odnosno 38% od ukupno stradalih 259 osoba, izjavio je ministar Božinović. Vlada Republike Hrvatske donijela je zaključak kojim se utvrđuje prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o sigurnosti prometa na cestama, te ga upućuje Hrvatskom saboru na čitanje.